Ajmo sada kao veliko finale upaliti ova mala svjetla na svojim mobilnim uređajima. Nekad smo tako palili upaljače i šibice. Svjetlo je simbol ljubavi i života. Svjetlo simbolizira izlazak iz mraka. Izaćemo i mi iz mraka ako Bog da. Upalite ta svjetla za naše poginule, umrle, za sve sinove i kćeri kroz povijest. Upalite ih za svoje očeve i majke, za svoju djecu. Upalite ta svjetla za ljude koji su otišli da se vide vratiti. Upalite zbog toga da se možemo fotografirati i poslati u sliku u svijet. Kako je lijepo večeras biti u Odžaku, kako je lijepo biti ponosan, kako je lijepo voljeti svoje, a ne mrziti nikoga.